Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače nema vam plaće u vašeg Oca koji je na nebesima. Kadakle dijeliš milostinju, ne trubi pred sobom, kako to po sinagogama i ulicama čine licemjeri da bi ih ljudi hvalili. Zaista kaže vam, primili su svoju plaću. Ti napravdi kada daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica. Da tvoja milostinja bude u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti uzvratit će ti. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri. Vole moliti stojeći u sinagogama i na raskršćima ulica da se pokažu ljudima. Zaista kaže vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kada moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svome Ocu koji je u skrovitosti, i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti uzvratit će ti. I kada postite, ne budite smrknuti kao licemjeri, izobličuju lica da pokažu ljudima kako poste. Zaista kaže vam, primili su svoju plaću. I naprotiv, kada postiš, pomaži glavu i umi lice, da ne zapaze ljude kako postiš, nego Otac tvoj koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, vrijeme Korizme svake godine započinje jednakim riječima i bogoslužja, i čitanja, i obreda pepeljanja. Uz to bi mogao povezati i određenu naviku nas, koji bi, tragajući za nekim oblikom posebnosti ovog vremena, htjeli izabrati neku određenu pokoru, neki određeni zavjet, neku određenu nakanu, da se određene stvari mijenjaju. I Korizma svojim dugim tijekom zna biti poprilično iscrpljujuća. Zna postaviti mnoge zahtjeve u tolikoj mjeri da ćemo, barem netko od nas u pokorizme, pomisliti: ma kud sam izabrao takvu pokoru, ko će izvršiti. Pa se stvara osjećaj grižne savjesti ili jednostavno prebacuje se govoreći: ma ne mogu ja to. Ili previše mi se nameće, previše se od mene traži. Dolazimo nekako u vrhuncu te korizme kada je cvjetnica, i tada već taj osjećaj da je blizu Uskrs postaje sve lakše. Tada nastupa vrijeme u kojem smo navikli svetkovati, navikli smo tugovati i navikli smo se pripremati. Svetkovati te velike dane, navikli smo isto tako tugovati zbog, eto, boli i muke koje je Isus podnio, praktično u istom danu se često zna događati da žalimo zbog Isusove smrti i pripremamo se već za Bogu trpezu i slavu Uskrsa. Izvana pratimo jako dobro naviknute stvari, ali sutra, kad prođe taj Uskrs, ostajemo isti. I da se pitamo uče koliko ga. Zašto nas Bog ne čuje? Jer pepeljali smo se, molili smo, činili smo sve što se od nas očekuje, bili smo i na velikom tjednu, koliko je to bilo moguće, koliko smo navikli, koliko je običaj, ali zašto Bog ne daje naše? Iz razloga, brate i sestre, što
korisno nije samo navičiti svijet događaja, nego je korisno prvenstveno iskustvo kršćanskog života. Iskustvo koje sada čineći izvana neke određene stvari, pripremamo se za trenutke osobne muke, osobnog iskušenja, osobnog propitkivanja, osobnog iskustva u kojem onama ovisi kako će se nešto odvijeti u našim mislima, našim riječima, našim tijelima. Možemo izvana biti ne znam kako dobri kršćani, ali iznutra možemo stvarati podobno da budemo suprotno s kršćanstvom. Potpuno da suprotno s kršćanstvom. A korisno, brate i sestre, nije slijed naučenih događaja. Korisno je trenutak u kojem sve stavljamo u pitanje. Korisno je trenutak u kojem ćemo izvana sudjelujući u vanjskim događajima reći Krist je moj Bog, Krist je moj spasitelj. Ali iznutra moramo se suočiti s tim da taj moj Bog, taj moj spasitelj mora urediti i da ja s njim trebam urediti. I da kao što je on podnosio muku nepravde, i ja trebam podnositi muku nepravde. Ali ne, možda ćemo ranije poput Petra reći, ne gospodine, to se tebe ne smije dogoditi. Kao što ćemo možda i pomisliti, ja koji volim, koji se žrtvuje, koji postoji, koji čini niz već očekivanih stvari, mene Bog treba čuvati. Jer ja to zaslužujem. A s druge strane dolaze nevolje koje se događaju i meni i mom bližnjemu. Samo često znamo primijetiti kako nevolje se događaju u glavu nama, ne bližnjemu. Jer nama treba biti teško, to je naša sloga primijetiti. Tuđa muka je počela da razmišlja. A teško, teško iskustvo različitih nevolja ne pogađaju samo kršćani. Pogađaju i one koji su nekršćani, oni koji su nevjernici. Kad mi realno ne daje veličina, taj dio ne bi shvatili da ne bolje je hvala sve. Sad je samo pitanje kako se tko ponaša u nevoljama. Kako se to ponaša u životu? A iskustvo koriste u kojem prije svega upoznajemo Kristovu ljubav s kojom dolazi da nam u susret stvaramo stav. Da Kristova ljubav mene potiče u najboljem svijetu i mene potiče da ja to najbolje svijeto ostvarim. Ono sve najbolje što želim da bude, ja mogu s Bogom učiniti. Ili možda, ako ne uspijevam sve učiniti, da ću očima vjere gledajući to pokušati razumjeti. Danas, nakon ovog promišljanja, pristupit ćemo obredu pripremanja. Primijetili ste da misa nije započela na način kako inače počinje, na način da imamo ispovijed, dobuću ispovijed, izpovijedam se Bogu sve moguće, jer danas je iznimka. Danas mi ne trebamo javno ispovijedati mi, nego trebamo sad da bi odrešiti i primiti takav. Što se zna nekada godinu, kažu mandarno župnice, nemoj pepa, ono stavlja znaš, koji su urede se ne smije pohvaliti. Ali primjerit ću, brate i sestre, jednu bitnu stvar. Prije nego što na neko dođe na naš posao, moramo znati od čega je pepeo i kako taj pepeo nastaje. Taj pepeo je od grančica s kojima smo klicali u sanatarnu sinu. Te grančice s kojima pomišljamo, kao što su pomišljali apostoli, da je sve pepeo. Te grančice se suše i u jednom trenutku se spaju, jer te grančice su znak kako nekad nija i ti veliki vjernici znamo Boga izgleda. Boga pustiti. Od Boga se udaljiti. Od Boga pobjeći. Zašto? Jer danas u nevolji. A Bog u nevoljama ustaje. I te granice se spavaju kao što je pepeo
kojim ćemo se večeras prepeljati je pepeo grančica naših sarcvjetnica. Ali vidio sam jednu stvar, razlog sam da je pepeo prosijavao u zmanjeno sito. Ovo treba dobro, dobro prosijavati da bi pepeo tako rađali pao i uvijek u sito nešto ostaje. To znači, pojedni dio te grančice do tog lista se nije dao potpuno smaliti, pa je ostao negdje visoko. Ponekad ima i ti, brate i sestro, želimo nešto svoje zadržati, nešto što će, valjda po nekoj logici, Bog razumijeti, ili neko drugi mora razumijeti, jer ja sam takav. Ali ja ne polazim kroz sito rješenje. Ostaje negdje sa stanja, iako sam znak velike cvjetnice, znak velikog dostojanstva, znak velike vjere, ne prolazi kroz sito mnogih životnih tegoba, ne bi mogao nakloniti glavu reći, smiluj se me greši, čuši riječi, spomeni se čovječe, da si prah, da ćeš se uprah preporiti ili jednostavno vrati se u njegovim načinima. Brate i sestra, ponavljam, vrijeme korizme nije vrijeme naučenih detalja. Vrijeme u kojem nešto mora biti kako sam navikao. Nego je vrijeme u kojem zbilja treba danas postaviti pitanje. Je li možda sve ono što sam do sada držao potpuno ispravni, potpuno pravedni, baš ispravni i pravedno? Ili bi trebalo o tom malo razmisliti? Imali smo prethodnih godina primijeniti određene ratove u kojima bi neko rekao, vidi ga, evo onaj nevjernik napada jadne kršćane. Kad smo vidjeli u nekim zemljama, u muslimanskim, gdje su mnogi kršćani znali upatiti, pa smo znali već vidi kakvi nevjernici poradili. A sad se zgražamo, kada s jedne i s druge strane imamo ljude koji se krste, se isto mogu more, ali ne pretujemo. Jer ako ćemo i danas reći, vidiš, imamo je nevjernik, imamo je taj. Pitam se, brate i sestro, da bi ja ne bi imali takvu moć, kao što neko ima moć, pa sad s tom moću kazni drugoga, da li bi se možda i neko ti drugačije ponašao? Mi koji se krstimo, da li sa tri prsta ili čitamo novu komu? Vrijeme korisne je kada je sestra vrijeme u kojoj trebamo i o tome promisliti. Jer ja mogu biti u svojoj obitelji, u svom društvu, isto neki mali putem koji radi probleme bez razloga. A to opravdava nekim svojim pravom, nekom svojom potrebom, nekom svojom vrijednošću. Lako ćemo analizirati tuđe pogreške, osuđivati tuđe promašaje. Ali korisno, brate i sestro, nije vrijeme u kojem ćemo o drugima razmišljati, nego u kojem ćemo sebe promijeniti. Oprosti, gospodine, da mi reši. Smiluj mi se, jer sam propustio onu dobrotu koju si ti u začeću podavio pretvoriti još veću. Stoga vas pozivam, brate i sestro, da u nas u crkvu ćete naći jednu košaru ispred koje je natpis, umjesto da pitam koju ruku bi zabrati, radije promisli i učini jedan iskorak svom opraće. Više tu raznih prijedloga, nemoj uzimati neki koji ti se najbolje sviđa, nego uzmi jedan i od toga jednom razmišlja. I nemoj pomisliti, ah, taj problem ja nemam. Svatko se u određenoj kratici može prepoznati. I nek ti to bude izazov, da u ovoj korisni, mijenjajući sebe, mijenjaš svoj odnos prema Bogu, prema bližnjemu i prema samom sebi.